Odnosno, samo redom, stručna analiza je donesena 2021. Uredba u trenutku kada je vi donesete, ona vrijedi za ovo vrijeme i vrijedi u one 3 godine zastare. Ali ovako ću reći, samo tren, ovako ću reći, sve i da ne vrijedi retroaktivno, sve i da ne vrijedi, vi ako je donesete ove godine, vi možete dobiti 100 milijuna eura u državni proračun za ovu godinu. Ne donesete li je za ovu godinu, izgubili ste 100 milijuna eura. Razumijete? Svake godine u kojoj oni ne donesu uredbu, državni proračun, građani Republike Hrvatske gube po 100 milijuna eura. Odakle nekome pravo da daje i više nego što netko zaslužuje, a da u isto vrijeme bere od drugih koji jedva preživljavaju. Ja sad dolazim, uzet ću vam samo jednu sliku. Ja dolazimo ponovo, na koji god da hoćete sektor, uzet ću sektor zdravstva. Ima li svaki građanin u Republici Hrvatskoj jednaku zdravstvenu zaštitu i zdravstvenu skrb? Nema. Nisu svakom jednako dostupni liječnici, pregledi, a da ne govorimo o specijalističkim uslugama. A plaća li svatko isti postotak za zdravstveno osiguranje? Da. Svi izdvajaju 16,5%. Bi li ovo pomoglo da se stvore jednaki uvjeti zdravstvene skrbi? Bi. Mi govorimo, ljudi, o 100 milijuna eura godišnje. Da je u jednom navratu, bilo bi puno. Govorimo da svake godine država izgubi 100 milijuna eura. I svi šute.